jebava vrag mater! Jeste vidio koliko je nje? Ne blakim, jebem! To si ti španjolski vrabci. Ko to ovdje je španjolski? Španjolski, španjolski. Vidiš ti da se u svijetu sve skaraburalo. To nije ovaj naš obični vrabac, nego evropski. Jebla je Evropa, te jebla. Noćni brodovi od 15. ožujka u kinima.